Ove godine nagrada za najbolji blog otišla je poljskim blogerima iz grada Lublina. Agnieszka Kolaszyńska-Tiluš i Wojciech Tiluš mladi su bračni par koji već nekoliko godina strastveno istražuju Hrvatsku. Kao rezultat njihova putovanja i boravka u Hrvatskoj nastalo je niz zanimljivih objava kojima su željeli podijeliti svoje doživljaje tijekom boravka, ali i pružiti korisne informacije svima koji žele posjetiti Hrvatsku. Tekstove informacije i specijalizirani blog o Hrvatskoj nalazi se na mrežnoj stranici krolav.pl. Nominirane reportaže, naslova, 25 fotografija zbog koji ćete se zaljubiti u Hrvatsku, šetnja Dubrovačkim zidinama, 25 razloga zašto nikada ne biste trebali posjetiti Hrvatsku, Šibenik, grad povijesti i Šibenski zaljev, 20 činjenica o Hrvatskoj koje niste znali, bile su vrlo čitane. A post s temom Gradski zidina u Dubrovniku imao je čak 3300 interakcija. Evo što nam je rekao Wojciech Tiluš. Zašto je zavolio Hrvatsku i kako je pisanje bloga počelo? Moja sestra pojehala kilka lat, 2-3 lata po vojnje. Moja sestra ljetovala je u Hrvatskoj nekoliko puta. Bila je to 2-3 godine poslije rata i jako joj se svidjelo. Pričala nam je o lijepim azurnim obalama, čistom moru, lijepom vremenu i to nas je na neki način očaralo. Zato smo i mi odlučili svoj ljetni odmor provesti u Hrvatskoj, kako bismo se u to uvjerili vlastitim očima. I ljubav se dogodila na prvi pogled. Morali smo to podijeliti i s drugima. Bilo je to u ljeto 2012. I da, od tada ljetovanja provodimo u Hrvatskoj. A kakve su reakcije Poljaka na vaše objave, tekstove i blogerske zapise? Reakcije su same pozitivne. Reakcije su samo pozitivne. Doduše, bude i nekih negativnih, ali to su takozvani hejteri, zar ne? Oni na internetu uvijek nešto vrijeđaju, ali 99% svih reakcija su vrlo pozitivne. Dobivamo vrlo mnogo pisama putem elektronske pošte, u kojima nam zahvaljuju što smo im pomogli izabrati Hrvatsku kao odredište, odabrati mjesto, predložiti gdje i što posjetiti, sami superlativi. No to nisu samo upute i preporuke, nadahnjuju i vaše priče, fotografije. Tak, dokładnie. Dzięki temu, że my jeździmy i opisujemy konkretne miejsca. Upravo tako, zahvaljujući tome što putujemo i opisujemo konkretna mjesta i doživljaje. Važan je i način na koji to pišemo. Mnogo ljudi se mogu poistovjetiti i uživjeti u situacije i stvoriti vlastitu sliku o mjestima. Prije to nisu mogli naći na internetu ili nisu vidjeli na taj način kako mi vidimo. Zahvaljujući nama, našim tekstovima, mnogima je sada znatno lakše izabrati upravo Hrvatsku za svoj odmor. Mi opisujemo kako putovati, gdje putovati, ljudi su se nekad bojali putovati. Zato često dobivamo zahvale jer smo im bili od pomoći. Što vas osobno najviše veseli kada pomislite na Hrvatsku, što najviše volite ovdje kod nas? Zdecovanje pogoda. Definitivno je to klima. Vjerojatno i more. Može, Adriatik, čišćutki, super. Da, more Jadransko. Najčišće more i jezera Europe su u Hrvatskoj, zar ne? Vrijeme, klima, odlična hrana, vaša kuhinja i divni ljudi. Vrlo su prijateljski prema nama Poljacima. I to cijenimo. Do Polaków, do wszystkich, zapewne wszystkich Polaków. A jeste li osim Jadranske obale posjetili i istražili unutrašnjost Hrvatske i o tome pisali u svom blogu? No właśnie, niestety nie. Nažalost, nemamo toliko slobodnog vremena. Nemamo toliko slobodnih dana i zato svaki slobodan dan nastojimo provesti na Jadranu. Jedino mjesto gdje smo bili, a da nije Jadran, su Plitvička jezera i 3 sata u Zagrebu. Što je definitivno premalo za pravi obilazak vašeg glavnog grada. To tylko jeziora Plitvičke i 3 godine u Zagrebu. To za malo, zdecydowanie na 3 godine na Zagreb. Govorili smo o ljepotama i o tome što vas, Poljake, privlači u Hrvatsku. A postoje li uopće nešto na što ne gledate blagonaklono, nešto što vam se ne sviđa? Na pewno coraz głośniej słychać o coraz wyższych cenach w Chorwacji. Porast cijena. Razumijem razlog. Hrvati ciljaju na bogatije turiste. Želite postati destinacija elitnog turizma. Poljaci sve češće počinju tvrditi kako usluge, smještaj, hrana poskupljuju u Hrvatskoj. No to svejedno ne znači da je na poljskom moru jeftinije. Nije.
Cijene u restoranima su vrlo slične onima u Hrvatskoj. Ceny w restauracjach są bardzo podobne do tych w Chorwacji. Pronašli smo vas u Zadru, znači li to da na ljeto ne dolazite? Chcemy wybrać się w lipcu. Dolazimo, želimo doći u srpnju. Odluka je pala, unajmit ćemo jedrilicu te ćemo ploviti od Splita do najvjerojatnije Dubrovnika. Nagovorili smo našu rodbinu i poći ćemo zajedno. Nas desetero plovit će po Jadranu.